Dragi osmaši, ponovno smo zajedno u temi mogu li vjerovati svemu što pročitam na mreži. Što ćemo to naučiti? Naučit ćemo procjenjivati točnost, učestalost, relevantnost i pouzdanost informacija i njihovih izvora. Upoznat ćemo se s opasnostima na internetu. I naučit ćemo razlikovati istinite od neistinitih informacija. Zamislite da ste na školskoj mrežnoj stranici vidjeli novu vijest, vijest je postavio ravnatelj i u toj vijesti piše svaki učenik se mora poslati elektroničku poštu sa svojim korisničkom imenom i lozinkom jer je haker napao školski sustav. Dakle, ravnatelj od vas traži podatke o vašem korisničkom imenu i lozinci. Što ćete učiniti? Hoćete li mu poslati ili ne? Malo razmislite, ipak to je ravnatelj. Zamislite situaciju. Drugu, da ste dobili opet elektroničku poštu u kojoj se traži da proslijedite na tu istu poruku, proslijedite na što više e-mail adresa, jer samo tako će UNICEF donirati 1 cent ili 1 kunu za gladnu djecu u Africi. Što ćete učiniti? Ipak UNICEF postoji. To je organizacija koja se bavi dječjim radom i legitimna je. Zašto ne bi donirali koji novac, a jedino što trebate napraviti je proslijediti na što više adresa. Dakle, u svim ovim slučajevima to radi se o lažnoj vijesti. Dakle, niti smijete ravnatelju otkriti svoje korisničko ime i lozinku, a niti postoji način da proslijedite te email adrese i da to netko prati. Dakle, to sve zapravo radi se o jednom terminu kojeg nazivamo hoax. Dakle, ovdje kaže definicija sa CHR stranice da je to poruka elektroničke pošte neistinitog sadržaja poslana s ciljem zastrašivanja ili dezinformiranja primatelja. Idemo vidjeti najčešće tipove hoaksa koji i dan danas nažalost kruže internetom, odnosno koji i dan danas ljudi prosljeđuju na e-mail adrese. Dakle, nekakva prva vrsta hoaksa je upozorenje o štetnim programima. Dakle, to je nekakav e-mail gdje vas se upozorava na jako opasne viruse i crve, trojanske konje ili druge oblike zlonamjernog koda. To ne morate dalje prosljeđivati jer znamo metode kako se obraniti od virusa i crva, a to je redovito ažuriranje antivirusnog programa i instaliran Vatrozid. I jedno i drugo u Windowsima 10 zapravo već postoji i već je unaprijed konfigurirano. Druga vrsta hoaksa, jako česta, su lanci sreće i zarade. Dakle, primatelju se govori da treba proslijediti taj hoaks na određeni broj adresa, a onda u zauzvrat ta osoba dobije ili novac, ili besplatni mobitel, ili nekakav poklon. Ili ne treba ništa dobiti, ali se onda upozorava da ako se ta poruka ne proslijedi, da će se onda dogoditi nekakva nesreća ili nevolja. Naravno da to sve nije istina i opet ne trebamo vjerovati takvim e-mail porukama. Opet, lažni zahtjevi za pomoć. To smo imali u nekoliko slajdova prije. Dakle, obično dobijete email poruku sa slikom nekog gladnog djeteta u Africi i onda piše da ako proslijedite određeni, dakle, na što više email adresa, da će neka organizacija ili Bill Gates ili tko već darovati određeni iznos novca. Dakle, što više proslijedite email poruka, to će biti više novca. Ovdje valja naglasiti da takav sustav praćenja email adresa ne postoji. Dakle, ne može nitko
pratiti kome ste vi to sve proslijedili, pa kome je ta druga osoba. Dakle, to jednostavno nije istina, to je jednostavno laž i to jednostavno nema smisla. Zatim imamo zastrašujuće i prijeteće hoakse. To je opet poruka koja ima cilj da tu potencijalnu opasnost, da te zastraši sa tom opasnosti i da opet to moraš eto proslijediti svim svojim prijateljima i poznanicima, što opet je besmisao jer neće se ništa strašno dogoditi ako se odgovorno koristiš internetom. Zatim imamo lažne peticije. Dakle, traži se, odnosno pozivaju se ljudi da sakupljaju potpis za nešto važno i to moli ih se da to proslijede opet na što više drugih e-mail adresa. Međutim, ovdje valja reći da je takav koncept online peticija je nepouzdan i nije zapravo uvjerljiv. Pa tu treba biti oprezan. Zatim imamo kompromitirajuće hoakse. Oni su napravljeni s ciljem da naruše ugled određene osobe ili organizacije. U takvim porukama su lažni ili iskrivljeni navodi i glavni cilj je narušavanje nečijeg ugleda. I onda na kraju opet imamo bezazlene hoakse gdje uglavnom primatelj odmah shvati da je to lažno, ali ih prosljeđuje zbog njihovog šaljivog sadržaja. Ovdje imamo primjer lažnih vijesti. Nedavno nam se evo nažalost to dogodilo. Dakle, ovdje je slika na kojoj piše "This is Italy, no rooms left in the hospital." Dakle, slika zapravo pokazuje trenutak potresa kada su pacijenti morali izaći, mislim da se radi o Petrovoj bolnici, i izašli su iz te zgrade nakon tog potresa, a ovdje je predstavljeno da je to slika zbog pandemije koronavirusa, da se radi u Italiji i da eto nema više mjesta u bolnicama, bolnice su pretrpane i zato su eto pacijenti vani. Dakle, sve te vijesti koje vidite na internetu treba provjeriti. Treba provjeriti, treba biti oprezan sa njima i najbolje ih je sa više izvora provjeriti. Eto, kako ćemo mi to provjeriti i na koji način se to može napraviti? Što bismo trebali gledati kod stranice? Kod stranice koju posjećujemo svakako bi trebali pogledati adresu. Dakle, ovdje vidimo u ovom primjeru slike da se radi o adresi os-barilovic.skole.hr. Dakle, ovo je adresa školske stranice osnovne škole Barilović. Zatim imamo jednu vijest gdje je naznačen autor objave i to je ovoga, evo, gospođa knjižničarka, i imamo zatim i datum objave 28.1. objavljeno i čak imamo i vrijeme kada je to objavljeno. Dakle, ako imamo te podatke, tu vijest onda možemo smatrati kao vjerodostojniju, odnosno lakše možemo povjerovati u sadržaj da je taj sadržaj istinit. Međutim, i dalje ne trebamo na prvu, nego opet moramo provjeriti jer svašta se može dogoditi. Međutim, ako znamo da je to adresa naše školske stranice, vidimo autora, autor je dakle, radnik ove škole, onda je to vrlo, vrlo, vrlo vjerojatno sigurna vijest, odnosno provjerena vijest. Još nekoliko savjeta oko provjere. Prva stvar je izvornost. Dakle, da li je taj izvor uistinu onaj koji tvrdi da jest, je li sadržaj original ili kopija, je li vjerodostojan ili lažan. To ćete najlakše provjeriti, recimo tako da prvu rečenicu te vijesti, email poruke ili nečega utipkate, odnosno zalijepite u tražilicu neku i odmah ćete zapravo vidjeti da li je taj sadržaj, da li je taj izvor ovoga kopija, je li to prenesena nekakva vijest, kopirana ili je to zapravo stvarno originalna vijest. Zatim aktualnost, da li su te informacije aktualne ili postoje novija saznanja. Dakle, recimo ovdje je jako bitno
recimo informatika. Dakle, informatika se jako brzo mijenja i informacije iz područja informatike vrlo brzo zastarijevaju i postoje novija saznanja isto kao iz nekih drugih predmeta poput medicine. Koliko je nakon određene pojave ili događaja sadržaj nastao, dakle u kojem vremenskom roku je to napisano. Nešto što je uvijek jako svježe i jako dakle, nedavno napisano prije evo, ne znam, 5 minuta, s time valja biti oprezan. Jer takve senzacionalističke vijesti su često puta ispadno lažne, ali ne moraju biti. Nezavisnost, dakle, da li je taj izvor nezavisan ili podaci ovise o drugim izvorima. Dakle, ako se radi opet o školskoj stranici, dakle, mi smo nezavisni i podaci ovise o našoj školi, eventualno o ministarstvu. A obično se radi, ako se radi o nečem drugom, onda su često na takvim stranicama reklame. Čim vidite reklamu na toj stranici, a stranica ili članak govori o proizvodima, onda možete odmah posumnjati. Objektivnost. Jesu li informacije prikupljene od izvora pristrane? Odnosno, da li su subjektivne? Trebale bi biti objektivne. Koje interese zastupa izvor? Koliko su vjerodostojne te proturječne informacije? Dakle, sa što više drugih portala, sa što više tražilica, provjeriti tu vijest i tek onda se uvjeriti da se to stvarno dogodilo, da tome stvarno možemo vjerovati. Dakle, evo još jednom suma ovih stvari o kojima smo govorili, dakle, provjeriti iz više izvora, sa više portala. Može se dogoditi da i svi portali krivo prenesu informaciju, ali tada će i svi ti portali ispraviti tu vijest. To se ne događa baš često, da prenesu lažno, ali može se dogoditi. Provjeriti autora. Čim imamo autora, možemo ga provjeriti na internetu i vidjeti da li se možda ta osoba stvarno bavi tim područjem iz kojeg je ona napisala članak. Provjeriti svakako datum objave, je li to vijest prije možda godinu dana, ako je prije godinu dana, onda je već to pomalo i zastarjela, nije više aktualna vijest. Svakako provjeriti poveznice ako ih ima u toj vijesti, nekakvu dodatnu literaturu ako je navedena i referencije. Ako imamo reference u toj vijesti, to je jako, jako dobro. Jer onda možemo pogledati te reference i uputiti na drugim izvorima. Takve reference obično sadrže, dakle, znanstveni ili stručni članci. Analiziramo sadržaj, u čemu se tu zapravo radi, i svakako trebamo obratiti pozornost na reklame. Zapravo reklame na takvoj stranici ne bi trebale postojati. Što nam još može pomoći? Može nam pomoći jedna adresa koja služi za provjeru domene. Dakle, radi se o whois.com. Dakle, možemo ovdje vidjeti, odnosno upisati adresu. Recimo, upisat ćemo dakle, našu školsku stranicu, to jest moju, osobarilovic.hr. I dakle, ovdje možemo vidjeti da je to registrirano kada je, znači, kada ističe i tko je registrirano. Registriralo je Ministarstvo znanosti i obrazovanja, Donje Svetice Zagreb i evo, znači, to je stvarno školska stranica, dakle, nije nečija bez veze, da tako kažemo, ili recimo ako imamo stranicu škole.hr, opet možemo provjeriti, dakle, evo, opet radi se o Ministarstvu znanosti i obrazovanja. I to nam je već jedan dakle, ovaj korak da ako je sa takve stranice vijest, ako na takvoj stranici vijest objavljena, da onda možemo toj vijesti povjerovati i da je ona vjerojatno istinita. Zadatak za vas. Analizirajte stranicu koju najviše posjećujete. Dakle, odaberite si bilo koju stranicu, pokušajte procijeniti njezinu kvalitetu i vjerodostojnost.
Na sljedećem slajdu ćete vidjeti tablicu u kojoj su navedene značajke koje trebate uočiti. Dakle, ovdje imamo tablicu, znači imamo lijevu i desnu stranu, dva stupca. Vi morate napisati mrežnu adresu te vaše stranice, tko je autor vijesti ili tko je vlasnik te stranice, kada je ažurirana stranica, odnosno ta vijest, ima li kakvih drugih poveznica, koja je svrha mrežne stranice, koji je sadržaj na njoj istaknut i postoje li neki drugi izvori, odnosno literatura, to jest reference. I to zapišete sa desne strane. Ako svi ovi elementi postoje, takva stranica je, odnosno sadržaj na takvoj stranici je vjerojatno isti. Što nam još može pomoći? Može nam pomoći muzej lažnih vijesti i jedan plakat. Idemo pogledati. Dakle, imamo muzej lažnih vijesti, mlv.hr, gdje dakle imamo stranica sa lažnim vijestima. Dakle, ovo je nekakva arhiva lažnih vijesti, poglavito o koronavirusu, pa imamo najnovije nešto o deepfake tehnologiji, gdje zapravo više niti sam ne znaš da li je taj sadržaj koji gledaš, da li možeš vjerovati svojim očima, i neke mnoge druge informacije i vijesti. Zadnji je plakat, fake fact plakat, sa stranice medijskapismenost.hr, kritičko vrednovanje izvora u učionici, gdje imate ovaj hodogram, dakle o kojoj vrsti izvora se radi, u kojem je kontekstu objavljen, i onda možete procijeniti po ovim navodima je li izvor relevantan za ono što vama treba. Koje su posljedice širenja lažnih vijesti? Pa posljedice postoje, spominju se u zakonu o prekršajima protiv javnog reda i mira, a za vas je evo kratki zadatak da pronađete iznos kazne i onda taj iznos kazne za širenje lažnih vijesti preračunate u kunama.